Treća primopredaja u jednom danu. Četvrta. Četvrta. Više nego neki vaši kolege u celom svoje karijeri. Dobro, ja se nadam da je ovo i zadnja primopredaja. Da, danas četvrta i zadnja. A mislim, obzirom da je došlo do podjele ministarstva, onda smo imali tamo dvije podjele, i da je došlo ovdje do jednog pripajanja, tu vam dolazi do broja četiri. Ko će biti prvi korac? Prvi korac. Pa ovako, obzirom da kada govorimo o pravosuđu, odnosno segmentu pravosuđa, znamo koje su najčešće, ja bih rekao, zamjerke od strane javnosti i medija. Međutim, ja sam i to stalno komunicirao i to moramo biti realni. Dakle, što se tiče pravosuđa, postoji jedan okvir koji je zadan, postoje dionici koji su specifični, odnosno recimo na ostale resore, a tu prije svega mislim, dakle, i na sudstvo, na odvjetništvo, na javne bilježnike, na odvjetnike koji su u svom segmentu samostalni, neovisni. Naravno da je i okvir djelovanja Ministarstva pravosuđa prema njima ograničen, ako mogu tako reći, ali što se tiče zakonodavnih aktivnosti i nekih zakona koje idu za time, a što stalno dakle, ljudi govore da su postupci predugi ili je zapravo sudovi zatrpani, ali u tom smislu treba gledati neke druge stvari. Ja ću izdvojiti samo primjer koji sam stalno isticao kada govorimo recimo o kaznenim postupcima koji su onako možda medijski eksponirani, koji po mišljenju javnosti traju predugo, dakle tu treba gledati segment pripreme same optužnice, a to je ona faza koja je puno prije nego ona zapravo dođe kasnije pred sud. Dakle, samo strukturiranje optužnice od broja okrivljenika, od broja točaka optužnice koja možda dovodi onda i do toga da ti postupci traju predugo, ali to je neka stvar koja je i za razgovore kasnije. Što se tiče nekih prvih koraka, koliko god vama to može izgledalo čudno, ali to je i moj prvi korak bio u Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja kada sam došao, to je komunikacija i razgovor apsolutno za početak sa svim dionicima koji obuhvaća ovo ministarstvo. To je nešto što je potrebno radi prije svega dobiti impute zapravo od onih koji jesu u ovom ministarstvu, dobiti impute koji su njihovi, ja bih rekao, primjedbe ili prijedlozi da se stvari mogu poboljšati. Želim slušati, jer bez te međusobne komunikacije, dvosmjerne komunikacije sigurno onda neće biti u konačnici niti zadovoljnih sudionika ili dionika samoga sustava. Što se tiče digitalne transformacije ovoga dijela, ono što sam rekao uvodno, dakle kada ste došli, smatram da se radi o jednom jako izuzetno bitnom dijelu ovoga novog resora koji je do sad bio prilično disperziran po različitim ministarstvima, sada ga imamo ovdje na jednom mjestu, ali bit će prilično zahtjevno to sve skupa, dakle, ako mogu tako reći, centralizirati iz jedne točke. Isto će biti potrebna apsolutna komunikacija sa svima njima. Ja mislim da su zapravo četiri stupa koje su bitne u toj digitalnoj transformaciji. Jedno se odnosi na digitalizaciju gospodarstva, jedno se odnosi na digitalizaciju uprave, jedno se odnosi na ovaj rad u tim digitalnim, ako mogu tako reći, uvjetima, i četvrto se odnosi zapravo na razvoj, odnosno širenje te komunikacijske zapravo mreže, njezina modernizacija i poboljšice. Prema tome puno posla u tom dijelu, ali jedan ogromni zapravo izazov koji me veseli. Ministre, rekli ste da ćete pokušati utjecati na strukturiranje optužnica, to je nešto što je u ingerenciji Državnog odvjetništva i ministarstvo, teško da tu može. Koji bi zapravo bio konkretan potez ministarstva da se ubrzaju kazneni postupci i da se ne donesu zakoni koji su, kao što smo vidjeli sa izmjenama KZ-a i ZKP-a, teško provedivi, jer femicidi se događaju ako se išlo u izmjene zakona? Pa, ja možda da je možda niste dobro shvatili. Dakle, ja sam odmah na početku rekao u prvoj rečenici da je ovo ministarstvo specifično iz razloga što ima zadan okvir. I tako, što prije shvatimo da dionici koji su dio ovog ministarstva su samostalne neovisne, to uključuje i suce, odvjetnike, javne bilježnike, državne odvjetnike, to će biti puno jednostavnije. Ministarstvo je dosad, i zato sam rekao da pohvaljujem i zahvaljujem ministru Malenici i njegove stručne službe što se tiče zakonodavnih aktivnosti, pripreme samih zakonodavnih akata, napravilo odličan posao, pitanje njegove primjene. Kada govorimo o strukturi optužnica i dugotrajnosti i korelaciji s dugotrajnošću postupka, to je moje mišljenje da to može biti jedan od razloga zašto su postupci dugi. Prema tome, to je moje viđenje kada postavlja se pitanje zašto postupci dugo traju, to je jedan od odgovora. Što se tiče zakonodavnih aktivnosti, naravno da moramo sležati okvira koji je, a prije svega to je samostalnost i neovisnost, dakle, i sudaca, državnih odvjetnika.